I pozdrav svima friendovi, i danas ću vam pokazati kako isključiti antivirus i pokazat ću vam za dva antivirusa. Znači prvi je Avast free antivirus i AVG ili AVG isto free antivirus. Znači, ali prije toga bih htio da se zahvalim na 45 subscribera ili ti prijavljenih korisnika i 4359 prikaza. To je mnogo veliki napredak za mene i hvala vam puno. I evo, sada ću vam pokazati. I da, htio bih da vam kažem da subscribeujete Nemanju LP, Čokova i Matka. Znači ovdje samo kliknete na njihov kanal ili odmah ovdje, na primjer sad ovdje, i samo kliknete prijavi me i ovdje i ovdje i tako. I hajde da krenemo. Znači idete, evo ih ti dva antivirusa, idemo prvo u Avast. I kada vam se otvori Avast, evo tako izgleda, idete postavke ili settings ili podešavanje. Idete tu, pa idete gore aktivna zaštita. I sada imate ovdje zaštita datoteka, znači ako instalirate neki program i sada vam izađe tu da je to virus i odmah vam obriše, a vi hoćete da ga instalirate. Znači idete ovdje, ovdje na plavo i idete zaustaviti na 10 minuta, zaustaviti na sat, zaustaviti do sljedećeg pokretanja računala i zaustaviti trajno. Ili možete zaustaviti web zaštitu, znači hoćete da gledate neki video, a ono ne dozvoljava, vi samo isključite isto ovdje. Ovdje isto zaustavite na koliko hoćete i to je to. Znači to je za Avast. Sada kako ovaj AVG 2015. Idete u njega, uđete i samo da se učite, evo, idete računar i sada idete antivirus, pa ovdje na zeleno, ovdje gdje je prazno, idete da. I sada, evo, onemogućen je. Ako hoćete opet da ga omogućite, idete ovdje na crveno i on je omogućen. I to bi bilo to za ovaj video, friendovi. I vama ako se svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte i subscribeujte naravno one kanale. I mi se vidimo do sljedećeg viđenja ili klipa ili videa. I budite zdravi i ćao! And we go back, this is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can